Izuzetno smo ponosni na naš novi redizajnirani revizijski model pod nazivom Workforce of the Future i trenutno se nalazimo u drugoj godini njegove uspješne implementacije. Svrha novog modela je podići razinu kvalitete naših revizijskih angažmana, što osigurava pružanje kvalitetnih usluga našim klijentima pomoću sveobuhvatnijeg i atraktivnijeg programa obučavanja naših novih zaposlenika. Ponosni smo i na naše ovogodišnje polaznike programa koji su pokazali vrlo visoku sposobnost usvajanja kompleksnog gradiva u kratkom roku, kao i na naše odlične instruktore kao sastavnog dijela našeg Learning and Development programa. Smatram kako je model odlično zamišljen i da će našim novim kolegama zasigurno biti od pomoći pri ulaska u stvarni svijet revizije. Mogu reći da je ovo iskustvo vrlo korisno za sve, pa tako i za nas dvojicu. Slažem se s tobom, mislim da je ovo super način da naše nove kolege i kolegice upoznaju se s PwC-om i PwC vrijednostima. Kroz ovaj projekt su zasigurno bolje upoznali nove kolege s kojima će raditi cijelu sljedeću sezonu. Pa da, vjerujem kako su sada svi nakon tromjesečnih edukacija spremni za izazove koji ih čekaju u narednom periodu i u njihovim karijerama. Dodao bi još u svoje Marijevo ime da nam je bio užitak i veliko zadovoljstvo raditi s njima ove godine. Želimo im svu sreću. Evo, zajedno sa svojim kolegama upravo sam završio 3 mjeseca edukacija. Prije tih edukacija sam ja već tu bio pripravnik godinu dana u PwC-u, tako da mi je to sigurno puno pomoglo, ali zajedno sa tim edukacijama smatram da sam spremniji i da su mi zadaci razumljiviji. Evo, za razliku od kolege, ja nisam ovdje radila kao studentica, ali mogu reći da su ove edukacije bile stvarno korisne, te da su mi pomogle što i u poslovnom razvoju, tako i u privatnom, te sam stvarno zahvalna predavačima na prenesenom znanju. Prije ovog projekta nisam zamišljao da se u tako kratkom vremenu može toliko toga naučiti. Stvarno veliko hvala našim predavačima Mariju, Jasminu i Tvrtku koji su nam zadnja 3 mjeseca svakodnevno prenosili znanje i bili u toj mjeri strpljivi i pripremili nas za sadašnje zadatke. I have to say I'm extremely grateful for the time and effort which was put into this program. Every day at work I implement what we learned. And I have to say also that it has really helped me to cope with the tasks which were assigned to me. U projektu Workforce of the Future sudjelovao sam kao predavač, odnosno kao facilitator i change agent. Navedeni projekt je novi edukacijski model koji se provodi u svim zemljama Srednje i Istočne Europe, te je uspješno implementiran i u PwC Hrvatska. Kao najveću prednost navedenog modela vidim činjenicu da sada asistenti puno spremniji dolaze na posao za sve izazove koji ih dočekuju u novoj ulozi. Također, projekt nastavljamo i u narednim godinama, te pozivam sve zainteresirane da poprate buduće otvorene prilike te se prijave na naše oglase.